Kao vrhunski sportaš Matija Legović, svjetski i europski prvak u biatlonu i također osvajač 2 kristalna globusa. Ponosan sam biti ovdje na dragovoljnom vojnom osposobljavanju i čast mi je naučiti nešto novo i služiti mojoj domovini. Moje ime je Gabriela Troha, prijavila sam se na dragovoljno vojno osposobljavanje kako bi ispunila svoj jako dug san i želja mi je uvijek bila služiti Hrvatskoj vojsci. Ja sam ročnik Kristijan Molnar, došao sam iz Vukovara, došao sam radi otkrivanja novih vještina, radi obuke. Od uvijek me zanimalo kako je to biti jedan hrvatski vojnik. Upoznao sam jako puno novih ljudi, sve mi se čini nekako zanimljivo, sve mi je nešto novo.